Košarkaši vrijednosnica Osijek pobijedili su Hermes Analitiku s 94:78 na startu natjecanja Kupa Krešimira Ćosića. Kao što pokazuje rezultat, Osječani su pokazali napadačku igru i to vrlo efikasno, što je moglo sigurno zadovoljiti publiku u dvorani Gradski vrt. Nešto veći problem trener domaćih žutih imao je s još neuigranom obranom, no kako sezona tek počinje, vrijedi očekivati i bolja izdanja osječkih igrača. Žuti su od samog početka utakmice vodili i u svoju korist dobili sve 4/4. Ono što je zanimljivo, osječkoj publici predstavili su se novi igrači koji su se pokazali i pravim pojačanjima. Posebice Amerikanac Jale Robinson, koji je bio najbolji strijelac utakmice sa 26 poena. Mustapić i Vuković zabili su po 14 koševa. Pet novih igrača u redovima Brokera pokazalo se u dobrom izdanju, a kada se s vrijemenom uigraju, sigurno će momčad vrijednosnica Osijek imati i veći kvalitet u odnosu na prošlu sezonu. Već u četvrtak osječke košarkaše čeka novi službeni susret. U Austriji igraju u sklopu prvog kola Alpe Kupa. Prvi domaći susret imat će u utorak kada u Gradski vrt stiže bivši prvak Slovenije Zlatorog Laško.